Dobro jutro iz Šibenika, ovdje doslovce zatišje pred buru. Naime, uoči za sutra najavljene super bure, evo jutros imamo super bonac. Prefiks super mogli bismo koristiti za jučerašnji dan i to samo ne samo meteorološki. Naime, Šibenske udruge mladih koje su odabrane na natječaju na temelju svojih projekata dobile su od grada na korištenje takozvanu narančastu kuću iznad gradske plaže Banj, odnosno na prostoru bivše tvornice TEF. Grad će trošnu zgradu do kraja infrastrukturno opremiti dok je uređenje prostorija prepušteno članovima udruga. Ugovor je potpisan na godinu dana, a budući ulagači u prostor bivšeg TEF-a imat će zadaću i zamjenskog prostornog zbrinjavanja udruga mladih. A s narančaste kuće pogled seže daleko uzvodno ušćem rijeke Krke, gotovo sve do Zatona, među ostalim i poznatog odredišta za pripremu veslačkih reprezentacija. Idealni uvjeti za trening na prirodnoj stazi pravi su mamac za odrađivanje zimskih priprema, tako i ove godine, pa će iz Zatona u lov na olimpijske norme za Rio 2016. krenuti hrvatska i njemačka veslačka reprezentacija. Živakno je i užurbano u Zatonskom hangaru. 30 veslača hrvatske reprezentacije, baš kao i kolege iz Njemačke, jedva su dočekali da nakon zimskog treninga na suhom izađu na more. Zimski dio je ona monoton i dosadan, cijelo mjesec na suhom isto se ponavljaš, pa eto, koristimo priliku što prije doći i zaveslati onom baš u čem se natječemo. Sad se skupljaju kilometri. Pa sad se skupljaju kilometri, žuljevi jačaju dlanovi za onaj početak sezone. Hrvatska je reprezentacija u Zatonu najmanje 3 puta godišnje. Tradicija je to koja traje od mediteranskih igara 1979. godine. Po svojim karakteristikama Zaton, Skradin, Šibenik, to ovaj kanal, zaštićene uvjete tražimo gdje nema vetra i to je ta prednost. Čujem da će sljedeći tjedan doći Mađari, Slovenci su preko Skradinu, znači cijeli ovaj Šibenski ekvatorij je vrlo povoljan za veslačke treninge. Znaju to vrlo dobro i u njemačkoj reprezentaciji, koja u Zaton na pripreme dolazi neprekidno već 20 godina. Glavni razlog je taj što imamo jako dobra iskustva ovdje. Imamo jako dobre vremenske uvjete, mirno more i krasne ljude koji su nam velika potpora u onom što radimo. Godine prije olimpijskih igara u Riju za našu je reprezentaciju vrlo važno. Ove će se godine pokušati izboriti što više olimpijskih normi. Norma se hvata na svjetskom prvenstvu u Francuskoj ove godine krajem kolovoza, početkom rujna. To je glavno natjecanje ove godine. Idemo još, imat ćemo 3 svjetska kupa i europsko prije toga da se isprobaju posade, isprobaju brzine i to je to. Trud i rad uvijek se isplate. Znaju to dobro svi vrhunski sportaši i zato nećemo pogriješiti ako utvrdimo da se iz Zatona vidi Rio de Janeiro. A veslački trenizi ušćem Krke i Šibenski zaljom odlično se vide s novog atraktivnog vidikovca. Kamerom vas sad naime vodimo na gradilište hotela turskih ulagača u Šibenskoj Mandalini. Naime, na krovu zdanja koje je projektirao naš poznati arhitekt Nikola Bašić, bit će šetnica i to duž cijelog krova uz ogradu, a uz nju i štekat. Dakle, kava s najljepšim pogledom na grad i sve to, kako obećavaju ulagači, bit će otvoreno za javnost. Ovaj projekt vrijedan, dakle kompleks vrijedan 20 milijuna eura, bit će dovršen, najavljeno je do ljeta ove godine. A mi smo dovršili naše današnje druženje, do sljedećeg tjedna, srdačan vam pozdrav iz Šibenika.